Dobrodošli natrag, gledate N1 studio uživo u kojem, kao što sam najavio, pozdravljam guvernera HNB-a Borisa Vujčića. Dobar dan, dobrodošli gospodine Vujčić. Prošlog tjedna svjedočili smo novom dizanju kamata Europske središnje banke. Je li to zadnje ili možemo očekivati još? Pa ono što bih ja rekao da je za sada to zadnje dizanje, što ne znači da nećemo dizati i u budućnosti. Kamatne stope vjerojatno ćemo sada prvo čekati podatke o kretanju inflacije, o transmisiji monetarne politike, znači na kamatne stope, na kreditnu aktivnost i nove prognoze, znači kretanja i realnog gospodarstva i inflacije. Ja mislim da ćemo u iduća tri mjeseca vjerojatno vidjeti daljnje smanjenje stope inflacije, znači da će nam biti se ona smanjivati iz mjeseca u mjesec, ali kakva će biti inflacija iduće godine, možda na proljeće, je u ovom trenutku teško reći. Mi prognoziramo da će se ona nastaviti smanjivati, međutim vidimo da je tržište rada vrlo otporno, znači da usporavanje realne gospodarske aktivnosti se nije prenijelo na tržište rada, znači stope nezaposlenosti su na povijesnim minimumima, znači najniže, rast plaća je snažan. Tako da bi nam se moglo dogoditi, i to je jedan od rizika, da se inflacija na nekoj razini i zaustavi, da se taj proces smanjivanja koji sad očekujemo da će se događati i zaustavi, što bi moglo zahtijevati kasnije povećanje kamatnih stopa, ali za sada je prerano o tome govoriti. Ako se stvari budu razvijale u skladu sa našim očekivanjima i trenutnom projekcijom, onda takvo dizanje kamatnih stopa ne bi bilo potrebno. To mislite sad, recimo, na ovaj period do kraja godine, jel? Da, da. Ali iduće godine, ako znači ćemo imati kontinuirani pad stope inflacije, postupan, kao što ga očekujemo, onda ne bi bilo potrebno. Međutim, ako u nekom trenutku dođe bilo do zaustavljanja tog trenda, koji bi bio permanentan, ili ako dođe do nekakvog novoga šoka na strani ponude, bilo da je to recimo cijene energije, bilo da je to cijene hrane, onda bi to moglo zahtijevati. Dobro, sad je bilo 50-50, hoćete li dići još jedan put ili ne? Tržišta su 50-50% ocjenjivala te izglede. Ja mislim da je dobro da smo u ovom trenutku digli, upravo zbog toga što nas to stavlja u jednu bolju poziciju. Ako sada pauziramo, da ovaj proces disinflacije čekamo na toj nekoj razini od 4%, ali ona je dovoljno restriktivna. Mi moramo znati da je u ovom trenutku stopa inflacije trenutna viša od 4%. Naravno, kako će se stopa inflacije spuštati, tako će razina od 4% postajati sve restriktivnije. Znači, ona će realne kamatne stope postati pozitivne. I nama je, ako bude brži pad inflacije ili ako bude brže usporavanje gospodarstva, lakše po meni smanjivati kamatne stope brže iduće godine nego što ih je dizati, ako se to ne dogodi. A kao što sam rekao, značajne neizvjesnosti oko tih prognoza postoje i zbog klimatskih promjena, utjecaja na cijenu hrane, zbog energije, kao što ste vidjeli odluke OPEC-a o restrikciji proizvodnje i geopolitičkih rizika od izlaska Rusije iz Crnomorskog ugovora o izvozu žitarica na dalje. Jeste li pri odlučivanju jednim okom gledali preko velike bare na ono što je napravio Fed ili nije napravio zadnji puta, evo ni jučer, dakle uzeli su još jednu pauzu, a znamo da oni imaju više kamata od 5 do 5,75 i općenito govori se da je Europska središnja banka kaskala za Fedom u tome svemu. Hoće li ovo biti dovoljno onda, ova razina sad kamata u Europi? Pa mi nismo u ovoj odluci gledali na ono što radi Fed, mi donosimo tu politiku na temelju podataka o eurozoni, ali naravno da smo svjesni onoga što se događa u drugim zemljama i to je ponekad isto korisno, jer možete vidjeti dinamiku inflacije kako se u odnosu na ostale makroekonomske pokazatelje razvija, što može biti za nas isto nekakav signal u kojem smjeru mi možemo očekivati inflaciju da se razvija. I Fed je počeo ranije od Europske središnje banke zatezati i došao je na višu razinu značajnu kamatnih stopa. Upravo zbog toga kažem da je dobro, da mislim da smo podigli još za 25 baznih poena ovu kamatnu stopu, jer mi onda isto ulazimo u ovo razdoblje, ajmo reći, pauze koje se očekuje na dovoljno, nadam se, restriktivnoj razini kamatne stope, da smo na sigurnijem mjestu nego bi bili bez tog dizanja.
A kakav je rezultat? Je li ovo uspješna onda borba protiv inflacije ovom upotrebom instrumenata monetarne politike? Apsolutno. Mi vidimo da se transmisija ove monetarne politike događa već u prvenstveno financijski sektor, dizanje kamatnih stopa na kredite, koje je bilo vrlo brzo. Vidimo da je kreditna aktivnost se značajno smanjila kao posljedica toga, što naravno doprinosi onda i hlađenju ekonomije, što djeluje onda protuinflacijski. To kad se govori ukupno gledajući, ne znam, eurozonu i neke zemlje, ali na Hrvatsku baš i ne. U Hrvatskoj se to isto vidi, međutim u Hrvatskoj je prolaz tih kamatnih stopa bio nešto niži nego u prosjeku eurozone. Mi spadamo među zemlje koje imaju niži, kao što mi to kažemo, transmisiju ili prolaz kamatnih stopa koje mi određujemo. Zbog čega? Zbog toga što je u Hrvatskoj izuzetno višak likvidnosti u bankovnom sustavu koji je iznad prosječan, znači opet više nego što je prosječno u eurozoni. Ono što jesmo vidjeli je da su kamatne stope na kredite poduzećima dosta brzo rasle, znači da je tu transmisija bila snažna. Mi imamo porast od nekakvih 334 bazna poena, 34% poena na dugoročne kredite poduzećima u odnosu na sedmi mjesec prošle godine, što je brzo dizanje kamatnih stopa. Međutim, imamo spori prolaz prvenstveno na potrošačke kredite. Znači, bilo da su to ovi gotovinski krediti, nenamjenski krediti, bilo da su to stambeni krediti, gdje je prolaz kamatnih stopa bio svega 0,7 do 0,8 postotnih poena, odnosno 67 do 81 bazni poen, upravo kao posljedica ove vrlo visoke likvidnosti. Isto tako, spori prolaz depozitnih kamatnih stopa na depozite građana u odnosu na depozite poduzeća. Znači, kod poduzeća smo vidjeli da su kamatne stope na depozite u prosjeku porasle sa nekakvih 0,1%, znači blizu nule, na sada već preko 2,8%, 2,9%, dok na depozite građana su prosječne još uvijek 0,8%. Dobro, znači sve to da su krediti rasli dalje u srpnju i nenamjenski i ostali, da su te kamate takve kakve jesu, da. Iako kažete rasle su, ali to je bitno manje i među najnižima su u Europi sada, da. Što nismo nikad mislili da će se dogoditi. Radi li onda Europska središnja banka svojim odlukama na korist Hrvatske i vi koji sjedite tamo? Da, dizanje kamatnih stopa sasvim sigurno diže kamatne stope i kod nas, pa radi na korist Hrvatske u smislu toga da djeluje protuinflacijski. Ali, velim, je taj prolaz zbog visokog viška likvidnosti, a taj višak likvidnosti se dodatno povećao našim ulaskom u eurozonu kada smo smanjili stopu obvezne rezerve sa 9% na 1%, što je dodatni višak likvidnosti stvorilo. I onda u zemljama, mi vidimo, nije to samo Hrvatska, nego u zemljama koje imaju visok višak likvidnosti je prolaz tih kamatnih stopa nešto niži nego u onima koji imaju manji višak likvidnosti. I može li se tu i što učiniti? Ali ne ovisi samo o tome to. Jel? Možete li vi tu nešto učiniti koji sjedite u upravnom vijeću? Pa, ministar financija mi je bio jučer ovdje, on veli da se on zalaže na sastancima ministara Eurogrupe, pa onda i Europske unije, da se, dakle, koriste i drugi instrumenti monetarne politike od strane Europske središnje banke, kao što je povećanje te obvezne pričuve. Da. Naravno da se dio nas u vijeću, upravljačkom vijeću Europske središnje banke, zauzima upravo za to. Znači, ja sam bio jedan od inicijatora. Upravo. Znači, vaša pozicija u tome jasna? Apsolutno. To je nešto što ne da je jasno, nego, kao što kažem, ja sam bio jedan od inicijatora toga. I mi smo ono što smo napravili za sada, ne smanjili, nego ukinuli remuneraciju stope obvezne rezerve, međutim, stopa obvezne rezerve je dalje 1%. Ono za što se može služiti, po mojem mišljenju, je upravo ta sterilizacija viška likvidnosti, gdje se povećava stopa obvezne rezerve, onda se povećava se dio, znači, te aktive koju banke drže, koji se ne remunerira. Mi smo, kažem, došli sa 9%, znači dok je Hrvatska narodna banka vodila tu politiku, to je bilo 9%. Naravno, ne očekujemo da će u eurozoni se ni približno dići sa 1 na 9%, ali se može dići na neki postotak koji omogućava u ovoj situaciji gdje nije samo u Hrvatskoj višak likvidnosti, nego u cijeloj eurozoni značajan, da se dio te likvidnosti sterilizira. Kako su izgledali, što znači da to prođe onda sa ostalima, odnosno većinom? To ćemo vidjeti na raspravi u Governing Council. Mislim, pitam vas to zbog toga što se iz nekih riječi ministra prije, pa jučer kad smo razgovarali, mogu vas steći dojam da
On misli da bi trebalo nešto poduzeti s vaše strane. Jel? Imate tu neki problem s ministarstvom financija, s vladom, da ne činite dovoljno na zaštiti hrvatskih interesa u Europskoj središnjoj banci? Prvo, mi kao članovi Upravljačkog vijeća Europske središnje banke nismo tamo da u našim raspravama štitimo nacionalne interese. Znači, ne možemo sa te pozicije uopće raspravljati, jer kad bi tako bilo, onda bi to ne bi dobro izgledalo. Drugo, ministar financija je jako dobro upoznat sa svime time i jako dobro zna za što se ja zalažem. U osnovu, ja sam mu to i objasnio. Tako da tu nema nikakve razlike u onome što on misli ili što ja mislim. I on se može za to zalagati na onim forumima na kojima on sudjeluje. To je prvenstveno sastanak ministara financija u formatu eurozone, pogotovo kada tu sudjeluje Europska središnja banka, a ja opet u svojim raspravama na upravljačkom vijeću. Što sam ja počeo praktički u tom smjeru raditi već od prošle godine. Od jeseni prošle godine. Pitam vas sve to zbog toga što sada u ovoj situaciji, kako su ove inflacijske teme se na neki način, kako bih rekao, još veći interes za njih postao ulaskom u euro i sada kad smo u ovoj situaciji u kojoj jesmo, ljudi definiraju, pa evo, sad da nismo u euro, mogli bismo više, HNB bi mogao više, jer smo na ovaj način svoju monetarnu suverenost izgubili. Je li to tako? Je i nije. Znači, je u smislu da, onda bi mi imali, mi sigurno ne bi spustili stopu obvezne rezerve sa 9 na 1%, to je vrlo jasno, nego bi ju zadržali na 9%. Međutim, nije, kad pogledate sve ostale koristi koje smo dobili od ulaska u eurozonu. I činjenica da je ta transmisija kamatnih stopa na potrošačke kredite niža nego u drugom dijelu zemalja eurozone, ne u svima, ali u prosjeku eurozone, nije posljedica samo toga. Posljedica je onoga svega, ne zaboravimo što smo radili na zaštiti potrošača. Znači, mi smo u ovom trenutku u situaciji gdje je 70% potrošačkih kredita, stambenih, prvenstveno dugoročnih kredita, na režimu fiksne ili kombinirane kamatne stope, tako da na njih ne utječe činjenica da se dižu u ovom trenutku kamatne stope. Vi znate da smo mi kao Hrvatska narodna banka imali kampanju upravo govoriti ljudima da vode računa o tome da fiksiraju kada je prilika kamatnu stopu, jer neće za uvijek biti kamatne stope niske. Drugo, mi imamo kamatne stope na stambene kredite, one koje nisu u tom režimu fiksnom ili kombiniranom, 75% vezane uz nacionalnu referentnu stopu, NRS. A NRS je pak vezan uz cijenu financiranja, uvjete financiranja banaka. Dok cijena financiranja banaka ne raste, ne raste ni NRS, što znači da su kreditne i depozitne kamatne stope isto tako povezane. Tako da u ovom trenutku je taj prolaz kamatnih stopa iz svih tih razloga sporije. A ne samo, znači ova stopa obvezna je samo jedna komponenta cijele te priče. Tako da ja mislim da ono što smo najavljivali, to se i dogodilo. A ono što smo najavljivali je bilo da će kamatne stope biti u Hrvatskoj niže nakon što uđemo u eurozonu, nego što bi bile da nismo ušli u eurozonu. I to je bilo nešto s čim su svi bili jako sretni i zadovoljni. Naravno, to se sad događa upravo u trenutku kada je inflacija relativno visoka i kamatne stope moraju rasti. I hoće li onda to moći proći kod nas da se ta inflacija suzbije, a da te kamate na postojeće kredite, koje ste spomenuli da su dvije trećine fiksirani, a onda jedan u NRS-u dio, jedan u Euriboru, da one ne skoče bitno gore i da ne skoče bitno gore one su kamate već išle, na nove kredite. One su već išle gore i one će nastaviti lagano, ali one i lagano idu gore. Ako pogledate što se događalo u zemljama poput, ajmo reći, Portugala ili Španjolske, gdje je većina kamatnih stopa varijabilna, vezana na Euribor, tu je prolaz bio puno brži. I tu imate sada situaciju da vlade traže načina da pomognu onima kojima je trošak servisiranja tih kredita porastao za 4% poena unutar godinu dana. Dobro, to se kod nas neće dogoditi. A hoće li se dogoditi onda pad inflacije bez da se dogodi ovo, jer je to vezana stvar? Zato jer
Pak inflacija ovisi o puno stvari, ne samo o, o stambenim potrošačkim kreditima. Okay, da ne govorim da stambeni krediti opet, ne ovisi samo o tome. Ako pogledate stambene kredite, oni su bili najviše, znači, rasli kada je bio APN. Znači, imate čiste cikluse u stambenom kreditiranju APN-a. Recimo, kad njega više neće biti, znači, postoji cijeli niz varijabli koje utječu na stopu inflacije. Hoće li ovaj dogovor vlade i banaka da dignu sada odjednom te kamate na štednju? Najavio ministar Primorac jučer tu, a temeljem i objave državne banke jedine HPB-a da će imati kamatu 3%, čak da će biti to 2 i 3%, a sad je, čini mi se, prosjek bio u srpnju 0,75, jel? Niko nije davao više. Hoće li to utjecati onda na ove druge kamate? Dizanje depozitnih kamatnih stopa povećava cijenu financiranja banaka, što znači da povećava nacionalnu referentnu stopu na kojoj je 75% od onih 30% koji nisu fiksirani ili u kombiniranom obliku, znači fiksno plus varijabilno. Znači, od tih 30%, 75% je vezano uz NRS i to će omogućiti da tu kamatne stope raste. To znači da će to omogućiti. Da li će banke dizati ih, to je njihov izbor. To govorite i o novima i o postojećima? Ja govorim sada o postojećima, jer NRS više ne, od prvoga prvoga, ne, znači oni koji imaju te kamatne stope. A ove postojeće, znači tu krediti na nove, znači tu smo već imali prolaz kamatnih stopa takav kakav smo imali i tu ćemo najbolje vidjeti kakva je potražnja nakon što ovaj ciklus zadnji, znači ova 3 mjeseca kad smo opet vidjeli da je APN digao ih, ja očekujem da će se ti krediti početi smanjivati. Dobro, zašto su banke sad pristale dići te kamate, a do sad ih nisu digle jer taj prolaz se nije dogodio prije, a sad je prolaz bio nakon što su prošli kroz vrata Banskih dvora? Pa to njih morate pitati. Ono što smo vidjeli je da nije bilo rasta depozitnih kamatnih stopa. Kao što sam rekao na početku, znači one su dosta jako rasle za depozite poduzeća. Znači, depoziti poduzeća su u ovom trenutku, ja mislim da je prosječno oko 2,9% već. Sa 0,1 na 2,9 je otišlo. Za građane je bilo puno manji porast, znači sa 0,1 na nekakvih 0,80 i nešto, ja mislim da je trenutno prosječna kamatna stopa, ali ona je kontinuirano polako rasla. I mi očekujemo i u našim projekcijama je da će ona nastaviti rasti. Koliko brzo, to će banke odlučiti. Ovo je sad nešto brže, čini se, nakon razgovora o Banskim dvorima. Kako gledate na to da je, kako mi je rekao Primorac, da je vlada odlučila neke instrumente fiskalne politike iskoristiti u nedostatku ovih nekih monetarnih instrumenata koji se ne događaju, a koji bi bili željeni, da onda se dogodi ovo što se nije dogodilo? Kada govori o tome, onda ja pretpostavljam da govori o izdavanju ovih trezoraca. Tako je, rekao da su i obveznice bile usmjerene za većinu građana i to je apsolutno nešto što ima smisla. Imate veliki višak likvidnosti i vi možete ponuditi onda ljudima da u alternativne oblike imovine, a to je recimo takav trezorac, ulažu direktno. To je bila dobra poruka bankama u smislu da one naprave neki novi iskorak. Pa to je djelomično, znači to djelomično smanjuje taj višak likvidnosti. Ono ga neće u potpunosti istrpiti, ali smanjuje višak likvidnosti i doprinosi tome da depozitne kamatne stope na margini rastu. Dobro, ja sam ga bio pitao kako su uvjerili banke, je li to bilo zavrtanje ruke ili što. On kaže da ne. Tu je cijelo vrijeme bilo u nekakvom prostoru se kretalo to pitanje zapravo poreza na ekstra profit, produljenje na sljedeću godinu ili širenje baze. Znamo da su neke banke i to platile, pa kažu da ne. Što vi mislite o tome da plaćaju banke porez na ekstra profit? One su imali dobit u prvih 6 mjeseci od 700 i nešto milijuna, 704 milijuna eura. To je 50% više nego lani. Ne znam, ja sam razgovarao sa ministrom, ali nisam shvatio da planiraju sada porez na ekstra profit banaka. On je rekao da selektivno neće ići samo za banke, ali da je na sve na stolu za sve one to za koje misle da... To sigurno je i to je apsolutno na ministarstvu financija da odluči kako hoće koristiti svoje instrumente porezne politike. Pa i u tom pogledu. Uh-huh. Ono što ja mislim da bi bilo dobro, ono što smo vidjeli, mislim ono što ja inače govorim i u Europskoj središnjoj banci, a i šire,
javno je da je dobro da što više toga što može napraviti upravo Europska središnja banka. Zašto? Zato je lako će svako ministarstvo, znači od 20 zemalja u eurozoni, ići posebno oporezovati banke, a vidjeli smo različite iskorake u tom smjeru. Znači u Litvi, i pa u Italiji, pa u Španjolskoj, pa u Španjolskoj, pa u Italiji, sada što ne znamo ni kako će točno izgledati. Onda ćete imati to najvjerojatnije, a kao što ste vidjeli za sada nisu jednaki instrumenti, jednaki način, onda ćete imati jednu situaciju gdje ćete na svakom praktički tržištu imati drukčiji porezni tretman bankarskih aktivnosti. Koliko je to u dugom roku održivo je pitanje, zato u načelu imate zajedničku monetarnu politiku i imate zajedničko novčano tržište. S time da kada imamo zajedničko novčano tržište, opet je onda zajedničko u smislu da je zajednička monetarna politika, ali likvidnost, kao što smo vidjeli, je različita. Višak likvidnosti je različit, ovisno o različitim zemljama. Znači, alokacija likvidnosti vodi računa o riziku. Što je opet, na s druge strane, nešto pozitivno za Hrvatsku, jer pokazuje da Hrvatska je percipirana kao sigurna zemlja. Čim je tolika količina tog viška likvidnosti u ovom trenutku u Hrvatskoj, a ne odlazi u neke druge zemlje. Dobro, cijela ova priča s bankama u krizi je počela nekako tamo krajem ljeta, kada je ministar financija, referirajući se na onaj podatak o tome koliko HNB plaća bankama što drže novac kod vas, a to bi trebalo ovaj godin biti oko 480 milijuna eura, rekao da je to suludo da se toliko plaća bankama da drže novac kod vas, a ne da to ide u državni proračun. Da. Kako je to riješio da ne plaćamo to toliko banaka? Odnosno, da to je, ne plaća to je toliko banaka. Ono što, to je ovo što sam objasnio. Znači, kada raste depozitna kamatna stopa, znači to je sad operativna kamatna stopa Europske središnje banke, onda je to depozitna kamatna stopa, na sve depozite se plaća višak likvidnosti. Višak likvidnosti je velik, prvenstveno zbog toga što je Europska središnja banka funkcionirala na sljedeći način. Ona je išla kada je stopa inflacije bila ispod 2% do kamatne stope od 0% pa i minus 0,5. Mi nismo imali minus 0,5 u Hrvatskoj, jer mi nismo htjeli ići u negativne kamatne stope. I onda su počeli širiti bilancu, znači kreirati likvidnost. Na povratku nije se prvo smanjila likvidnost pa se dizale kamatne stope, nego se prvo krenulo dizati kamatne stope, jer je to brži način za zaoštravanje monetarne politike. Ostaje ovaj višak likvidnosti na koji se plaća sad u cijeloj eurozoni bankama, koje to drže prekonoćno u centralnim bankama, na depozitu kamatna stopa. Način da se dio toga, kao opet ponavljam, sterilizira, što ja mislim da bi bilo dobro, je da se digne stopa obvezne rezerve. No, isto tako treba imati na umu da se svima plaćaju, ne samo bankama, pa tako i na svoje depozite u HNB-u i Ministarstvo financija dobiva tu kamatnu stopu koja se plaća i bankama. Jednostavno, to nije to neka kamatna stopa koja se plaća samo bankama, nego na sve depozite koje se preko naše države. Dobit će i 80 milijuna eura, čini se. Preko 80 milijuna eura. Da, dobro, ali shvaćate iz perspektive građana, to ispada onda kao ono mazanje debelog guske vrata, ne? Pa pogledajte, ne da ja to shvaćam, nego se ponavljam ponovo ono što sam na početku rekao. Ja sam to govorio u 10. mjestu prošle godine već. Znači, za mene to nije novo, za neke možda je. Dobro, kao na primjer ministra financija, ne? Ne, nisam o njemu govorio. Mi smo o tome isto razgovarali već pred dosta mjeseci. Pred dosta mjeseci. Dobro, prije nego što je to uopće postala javna tema. Recite nam još na kraju, znam da morate ići, a već sam preko onog vremena kada ste mi rekli da morate ići, nadam se da nećete kasniti. Recite nam prognozu sad u svjetlu ove recesije koja će biti ili jest u Njemačkoj, tamo prognoziraju minus 0,4, a mi smo povezani. Hoće li ti doći do tog sistema spojenih posuda i vi ste u zadnjoj prognozi bili rekli da očekujete neki pad u trećem kvartalu, ali ste onda definirali da ostajete pri projekciji BDP-a od 2,9% za ovu godinu. Da. Mi znači ostajemo pri toj projekciji od 2,9% rasta, što je vrlo visoka stopa rasta u ovom trenutku u odnosu na okruženje u eurozoni i u Europskoj uniji, gdje je prosječna stopa bitno niže, znači očekuje se da će biti praktički oko 0,5%. I mi očekujemo usporavanje donekle u odnosu na našu prošlu prognozu, odnosno projekciju u 2024. i 2025. gdje očekujemo stopu rasta od 2,6, koja je opet znatno iznad prosjeka
eurozone, jel se djelomično, naravno, preljeva i na Hrvatsku usporavanje u eurozoni, odnosno u nekim od zemalja naših glavnih vanjsko-trgovinskih partnera, a ono što vidimo u ovom trenutku usporava je upravo najviše, odnosno već usporili u prva dva kvartala Njemačka, Austrija i Italija, to su naši glavni vanjsko-trgovački partneri i normalno da mi to isto moramo osjetiti. Međutim, to nisu jedini faktori koji utječu na rast. Znači, mi u prvom i drugom kvartalu smo imali u skladu sa našom projekcijom visoke stope rasta, znači 1,3%, 1,1% na mjesečnoj razini, odnosno stope rasta od 2,8, 2,7% na godišnjoj razini, a u trećem kvartalu očekujemo da će on usporiti i zbog ovoga, što smo rekli, znači usporavanja u eurozoni i našim glavnim vanjsko-trgovačkim partnerima, ali isto tako zbog toga što vidimo i usporavanje recimo u sektoru turizma, koje vidimo imamo manji broj dolazaka u 7. i 8. mjesecu, dok smo u drugom kvartalu imali veći broj dolazaka. Znači on je pozitivno doprinosio stopi rasta. Isto tako imamo opet sad privremeno barem rast cijena energije zbog ovoga ograničenja proizvodnje zemalja OPEC-a koje je doveo do toga da su cijene energije nešto porasle, da daleko je to od onog što smo vidjeli prošle godine, ali to sve utječe na to da povećava, znači, i troškove. Dobro, a skoro ukupan, što se turizma tiče, bi trebao biti rekordan, jel? I s obzirom na podatke o toj fiskalizaciji, da je iznos 20% veći. Da. Znači, dostižno bi bilo onih 15 milijardi o kojima se priča. Da, on će nominalno, u nominalnom iznosu sasvim sigurno biti rekordan, ali ja mislim da je uvijek dobro voditi računa u očekivanjima za iduću godinu, da smo vidjeli sada ipak pad, znači onaj boom turizma koji smo vidjeli nakon COVID-a, gdje su očito ljudi bili spremni platiti puno, putovati puno, odmoriti se nakon onih lockdowna, zaključavanja, se polako... A koliko je to zbog divljanja cijena bilo kojim smo se dočeli? Imali ste, naravno, kod nas je najveći, znači, doprinos u ovom trenutku inflaciji upravo iz sektora usluga, a u sektoru usluga iz cijena smještaja i ugostiteljstva, restorana, kafića. Znači, tu smo imali najjači rast cijena i on sigurno isto tako utječe na potražnju. Mi, ono što ja uvijek pričam, dakle... Pa to sam htio pitati za kraj, trenutku, onda recite, jel ostajete pri onoj svoje staroj da jedan, kupuješ tamo gdje ti najeftinije? U jednom trenutku se onaj ko diže cijene mora suočiti sa nedostatkom potražnje. Gdje neko kaže, gledajte, to više nije cijena koju ja želim platiti i onda nestane potražnje. Onda, naravno, to prilagodba ide na to da morate prilagoditi cijene da vratite svoje... Dakle, do toga dođe prije ili kasnije? Do toga dođe uvijek prije ili kasnije. I to je i dalje vaš savjet. Kupujte tamo gdje nisu cijene ili visoke. I kupujte ono gdje ste zadovoljni sa cijenom u mjeri u kojoj možete. To je jednostavno najjači zakon koji imamo ekonomije. Na taj način funkcionira tržišna ekonomija, zakon o ponude i potražnje. Znači, onaj koji formira cijene će ih uvijek dizati. Dok god, znači, maksimizirat će svoj profit, to mu je cilj, dok ovo s druge strane je spreman to platiti. I dok nema vlade koja zamrzne neke cijene, hoće to doprinijeti padu inflacije? To su privremene mjere koje će sigurno doprinijeti nešto padu inflacije, ali to naravno nije nešto, i one hoće već sada, u prvom čitanju, doprinijeti smanjenju inflacije, ali to nije nešto što je naravno dugoročni odgovor na funkcioniranje tržišne ekonomije. Hvala vam, gospodine Vujčić. Hvala vam.